Kolega Grmoja otvori jedno važno pitanje, a to je da da li uopće ovo trenutak ulaska u eurozonu. O tome je najviše recimo govorio guverner Slovenske narodne banke, ne u smislu razlučivanja da li bi Hrvatska trebala ući u eurozonu ili ne, nego je dao primjer da su 2007. godine cijene u Sloveniji narasle 7-8%. Međutim, moramo uzeti u obzir da kada je to tada bila 2007. godina, kada nije bila ovakva inflacija u kojoj se danas suočavamo, i da ova cijela kriza koja dolazi iz sektora energetike, koji se sad već polako preljeva i na troškove života, odnosno cijene proizvoda, postavlja veliko pitanje da li je stvarno sada tajming ulaska u eurozonu. I čak i da se uvedu crne liste, za koje ne znamo zbog čega je Vlada Republike Hrvatske to odlučila izbaciti iz smjernica, mi ne vidimo na koji način će biti zaštićeni potrošači u smislu duplih cijena i nekakvog nadzora koji je Vlada Republike Hrvatske i guverner Vujčić govorio direktno od odlaska na teren. Dakle, crne liste i da se uvedu, što smatramo da bi trebalo biti, pitanje uopće da li bismo mi trebali ulaziti u eurozonu. Htjeli bismo se danas dotaknuti i ovih cijena energenata. Dakle, ako je Mitja Gaspari govorio o nekakvom porastu cijena minimalno 7-8% kada nije bila inflacija, onda možemo očekivati da bi ulaskom u eurozonu, dakle, ta cijena bila i puno veća. Što se tiče same energetike, htjeli bismo se dotaknuti ove cijele situacije oko gradske plinare Zagreb. Prije svega tih jednostranih raskida ugovora sa poduzetnicima, gdje prije svega tu je raskid obveznih odnosa i ono što bi se moglo dogoditi jesu tužbe od strane poduzetnika prema gradskoj plinari Zagreb iz razloga što se nigdje u Europi na takav način jednostrano ne raskidaju ugovori po cijenama koji su tim ugovorima bili dakle dogovoreni. Ono što je jedno od rješenja što smo razmatrali i što predlažemo jest da ne bi došlo do tužbi da zamjenski opskrbljivač, kao što je Termoplin Varaždin, ne nadoknadi taj plin poduzetnicima ovdje u Zagrebu, a da onda hrvatska vlada nadomjesti to Termoplinu Varaždin iz razloga što ukoliko na ovu cijelu situaciju još poduzeća tuže gradsku plinaru Zagreb, bojimo se da bi mogla ta tvrtka doći do bankrota, s obzirom da već sada je izračunato da lokalni opskrbljivači su akumulirali preko milijardu kuna gubitka. Ono što je važno i što želimo danas naglasiti, da će u našoj interpelaciji, odnosno nekakvom razmišljanju kako izaći iz ove krize, definitivno biti i socijalne institucije. To nitko od stranaka nije naveo. Međutim, evo danas imate situaciju da je prije godinu dana klinička bolnica Dubrava dobila tada 800.000 kuna račun za plin, da bi danas dobila račun od 3.800.000 kuna. Ne vidimo razloga zbog čega bi pučke kuhinje, koji je jedini razlog postojanja, dakle hranjenje i pomaganje siromašnim ljudima, plaćali 5 puta cijenu plina za koju nisu krivi. I tu je gradska plinara Zagreb jednostavno napravila propuste u smislu da je prevalila dakle, sve te troškove na poduzeća, na socijalne ustanove kako bi ispravila zapravo njihove pogreške. Dakle, tu netko treba stvarno odgovarati. Definitivno nešto što je u našim strategijama, odnosno razmišljanjima, je povećanje vlastite proizvodnje plina iz nekoliko razloga. Prije svega, mi tu imamo kapaciteta, no s druge strane, nije jasna činjenica zbog čega vlastita proizvodnja plina konstantno pada od 2015. godine kao ovamo, znači do 2021. godine, ako imamo kapaciteta proizvoditi. I mi ćemo i navesti u našim strategijama i interpelacijama koja su to ležišta koja bi trebalo iskoristiti, koje su to još strategije na nekim koncesijama van Hrvatske koje bismo mogli iskoristiti kako bismo mogli doći do jeftinijega plina. Drugi razlog je nomenklatura Europske unije. Prije nekoliko tjedana je Ursula von der Leyen rekla da su i nuklearna energija i plin nešto što bi Europska unija trebala smatrati održivim razvojem, odnosno održivim ulaganjem za budućnost, pa onda ne vidimo zbog čega Vlada Republike Hrvatske nema apsolutno nikakvu strategiju u smislu ulaganja u plin i općenito za energetiku. Ono što smo također razmatrali je da se vratimo na stara odredba dakle, minimalnog održavanja plinskog skladišta koji bi morao ostati na 90%, i to mora biti strategija Vlade Republike Hrvatske kako bismo u svakom trenutku imali dovoljno plina da se prežive
ovakve energetske krize za koju smatramo da niti Europska unija, ali niti Vlada Republike Hrvatske nisu ništa naučili još od 2009. godine kada je bila zadnja energetska kriza u Europskoj uniji. Također razmatrali smo i porezna rasterećenja koja jesu kratkoročno potencijalno rješenje za ovu cijelu krizu. Međutim, ono što je još najvažnija stvar jest da Vlada Republike Hrvatske i gdje se vidi zapravo njihovo nestrateško promišljanje, da su nesustavno ušli u promjenu sustava nabavke plina, gdje su HEP, koji je do 2018. godine bila ta institucija koja je amortizirala gubitke, s jedne strane ulazna cijena koja je bila visoka tržišna, a s druge strane regulirana prema poduzećima i prema kućanstvima, se sada prelilo bez ikakvog promišljenja sustava, sistematizacije, harmonizacije na lokalne opskrbljivače koji nemaju takvu snagu akumulirati gubitke, što će nas sada dovesti vrlo vjerojatno do kraha možda cijelog sustava s obzirom na način na koji su postavljene stvari. Postoje određene zemlje unutar Europske unije koje su prepoznale taj trenutak i nisu išli u ovakvu razuzdanu i divlju liberalizaciju iz razloga što su prije svega se vodili načelom socijalnim, odnosno razmišljanjem na koji način bi se takve promjene mogle odraziti na samo stanovništvo tih zemalja.